Zec i kornjača. Jednog lijepog dana zec je predložio kornjači: hoćeš li da se ti i ja natječemo u olimpijskoj utrci koja će se uskoro održati? Iako je mislila da je utrka za nju unaprijed izgubljena, kornjača je pristala. 3, 4, sad. Zec i kornjača su krenuli u isto vrijeme. Zec je ubrzao odmakao daleko ispred kornjače pa je odlučio malo se odmoriti. Usput je pogrickao mlade mrkvice koje su rasle pokraj puta. Potom je umjesto kolača zec pojeo malo svježeg poljskog cvijeća. Poslije svega odlučio je malo zaspati. Moja jadna prijateljica kornjača mora da još nije na vidiku. Imam vremena na pretek. Iako malo odspavam, stići ću prvi, pomisli zec. Kornjača je sporo napredovala, ali nije zastajala. Uporno je nastavljala put. Bio je to za nju veliki napor, puno se mučila, znoj ju je obljevao. Kad se probudio, zec je samouvjereno pošao prema cilju. Bio je siguran da je on pobjednik. No, ubrzo je vidio da se prevario. Svojim sporim, ali upornim hodom kornjača je ipak prva stigla na cilj, a zec je shvatio da je upornost velika vrlina.